Za potrebe klimatizacije dijela učionica u osnovnoj školi Kostrena, INA je početkom školske godine donirala 40.000 kuna, čime je nabavljeno i postavljeno 10 klimatizacijskih uređaja. INA koordinama njekuje surantiju s osnovnom školom Kostrena. I sretni smo što im danas ponovno možemo pomoći. Klimatizacija učionica pridonijeti kvalitetnom prođenju i održavanju nastave. To je još jedan u nizu od projekata gdje vrlo uspješno surađujemo. INA je aktivno uključena u sve naše projekte i na taj način pokazuje kako jedna odgovorna kompanija može sudjelovati u radu društvene zajednice. Prioritet su imale južno orijentirane učionice u prizemlju škole u kojima nastavu pohađaju učenici od 1. do 4. razreda. Lipanj i svibanj znaju biti zaista nepovoljni za radne uvjete u školi i djeca nisu mogla biti koncentrirana. To su upravo mjeseci kad se zaključuju ocjene, kad treba pisati ispite, znači te klime su nam jako, jako vrijedne. Stvaranje kvalitetnijih uvjeta odrastanja i obrazovanja garancija su napretka svake zajednice. Stoga INA s posebnim entuzijazmom podupire upravo takve aktivnosti. U suradnji s općinom Kostrena kroz godine smo zajedno uredili i unaprijedili prostore, škole i vrtica te podržali projekte od značaja za razvoj grada i općine. 40.000 kuna INA je osigurala i za nabavu te postavljanje dviju solarnih pametnih klupa Steora. Jedna se nalazi ispred osnovne škole, a druga u uvali Žurkovo. Osim škole, vrtića i kulture, INA dugi niz godina pomaže i kostrenski sport. Za 15 sportskih udruga, članica sportske zajednice općine Kostrena, INA je osigurala donaciju u vrijednosti od 30.000 kuna za nabavku sportske opreme i rekvizita. INA od svog osnutka nastoji biti aktivni član i podržavati sve projekte koje se tiču, znači, buđenja sporta, znači onda otkrivanje novih kandidata i talenata i nadamo se da će ova naša akcija također doprinijeti tome. INA od osnutka sportske zajednice podržava sportsku zajednicu svojim sponzorstvima kojima doprinosi razvoju sporta, ali zapravo i razvoju lokalne zajednice. INA sredstva dodijeljena su prema usvojenim kriterijima, vrednujući ukupni rad kluba i doprinos lokalnoj zajednici, ukupan broj natjecatelja, stupanj natjecanja i postignute rezultate. Ja se ovim putem zahvaljujem INA i općini Kostrena i sportskoj zajednici koja je ovim putem pomogla svim sportskim klubovima u daljnjem radu i kvalitetnim radom sa donacijom ove vrijedne sportske opreme.